Dobar dan, dragi gledatelji, i dobrodošli u Medijateku. Danas ćemo vam otkriti koliko zapravo vrijede informacije. Upoznat ćemo Međimurski radio Čakovec, te ćemo naučiti kako koristiti bljeskalicu. Jeste li ga čuli kako prave informacije zlata vrijede? Svaka informacija doista ima svoju vrijednost. Otkrivamo vam koliko su informacije zapravo vrijedne i koji kriteriji određuju njihove vrijednosti. Vrijede li one baš kao zlato, saznajmo u sljedećim minutama medijske crtice. Vrijednost vijesti se odnosi na važnost i korisnost informacija koje se prenose kroz medije, poput novina, televizije, radija i interneta. Vijesti su nam važne jer nam pružaju informacije o aktualnim događajima, trendovima i problemima u našem društvu, kao i o novostima o znanosti, tehnologiji, kulturi i drugim područjima. Vijesti također igraju važnu ulogu u oblikovanju našeg mišljenja i ponašanja, jer nam pomažu da razumijemo svijet oko nas, donosimo odluke i sudjelujemo u društvenim raspravama. Vrijednost vijesti može varirati u tome kako su prezentirane. Ako su vijesti objektivne, provjerene, pravovremene i relevantne, mogu nam pružiti dragocjene informacije i pomoći nam da bolje razumijemo svijet oko nas. Vijesti koje su senzacionalističke, neprovjerene, pristrane ili fokusirane samo na privlačenje pozornosti mogu biti štetne i zavaravajuće. Vijesti se razlikuju prema informaciji koju pružaju i prema jačini te informacije. Vrednuje se prema važnosti, relevantnosti, prema broju ljudi koji sudjeluju u događaju, utjecajnosti događaja na javnost, mjestu događaja, ako se radi o osobama ili mjestima za koje vlada zanimanje javnosti, konfliktnosti ili kontroverznosti, personalizaciji, neobičnosti, novosti, poslici i tonu. Nastavlja se izvještavati o događaju sve dok on ne izgubi informativnu vrijednost. Vrijednost vijesti ovisi o njihovoj kvaliteti i pouzdanosti. Dobro izvještavanje treba biti objektivno, pravovremeno, pouzdano i relevantno i temeljeno na činjenicama. Kada su vijesti na ovaj način prezentirane, one mogu pružiti dragocjene informacije koje nam mogu pomoći u donošenju informiranih odluka i uključivanju u društvene rasprave. Tema današnjeg Rada za pet je Hrvatski radio Čakovec, poznatiji kao Hrčak. Autori ovog priloga su medijski tehničari 4. razreda Jakša Bogdan, Maks Jeremić, Vito Špicar i Lori Premec. Odlučili smo zaviriti u režiju poznatog Međimurskog radija i otkriti vam neke zanimljivosti o njemu. Radio Hrčak postoji od 1968. godine kao maleni radio smješten u prizemnici građevinskog kombinata Međimurja. Od svog skromnog početka se kontinuirano razvijao i rastao, pa se danas može pohvaliti statusom ugledne radijske postaje s bogatim iskustvom. Radio je počeo 68. godine, evo mi smo sad 21. travnja obilježili 55 godina, nažalost nismo obilježili s nikakvim feštama, ali smo izračunali da je to 55 godina. I počeli dosta skromno, počeli na način kako se to nekad bivalo. Radili smo na srednje valo sa skromnim tehničkim resursima, međutim radio je nekad imao daleko, daleko zahtjevniju tehnologiju, recimo radio bez magnetofona i to bolnih pravih magnetofona nije mogao funkcionirati, dok je danas vrijednost radija i sve ostalo jako denominirana upravo zbog toga što je tehnika došla tam gdje je danas i da se ne polaže pažnja tolikim kvalitetnim resursima. Ovaj Čakovečki radio ističe se kvalitetnim programom i profesionalnim pristupom, te nastoje biti što fleksibilniji kako bi približio svojoj publici program koji joj najviše odgovara. Pažljivo prati različite ukuse svojih slušatelja, te nudi više od 10 programa i emisije s raznolikim temama. I naš radio je baziran na glazbi i to na glazbenoj raznovrsnosti. Ono što nas drži i što nam diže perje, kad mi barem svaki tjedan dobimo jedan mail od slušatelja koji se javio ne znam od kud i veli, Isuse Bože, nisam znao da takav radio postoji, da vi i to možemo čuti kod vas. Proteklih 30 godina digitalizacija medija je značajno promijenila način života, pa se tako i radio kao medij
morao prilagoditi suvremenim tehnologijama i digitalnim medijima. Umjesto korištenja velikih i skupih gramofona, lokalne radiostanice su počele emitirati svoje emisije izravno putem računala. Pa evo, ja se moram pohvaliti da smo mi prvi radio u državi Hrvatskoj koji je počeo digitalno emitirati. Nama su u to vrijeme nudili Amerikanci nekakve programe da to je sad kompjuteri zalazi i tako dalje. Srećom postoji jedan gospodin u Varaždinu, Danko Tkalec, on ima svoju firmu Point i on je po meni daleko najveći informatičar u našoj državi. Samo on je toliko samozatajan, on je toliko skroman da čovjek, ono, njemu ništa nije važno. Njegova firma, on ima dobar posao i tako dalje, radimo, ali on je bil taj autor naše prve digitalizacije i on je nama prvi složio programe koji se emitiraju s računala. Dakle, u to vrijeme se je emitiralo magnetofon, gramofon. To su nam bili ključevi. I on je, i vjerujte mi, do dana današnjega ti programi su neprevaziđeni. Današnja publika pokazuje različiti interes prema radijskim i televizijskim medijima. Iako televizija pruža i vizualno iskustvo, radio se ističe kao medij koji pruža slušateljima mogućnost da koriste svoju maštu i aktivno sudjeluju u kreiranju slika i priča koje se prenose zvukom. Dakle, samo da što više toga konzumiramo, da što više toga bude, pa nažalost i kod mladih, ono što nam se događa, da niti mladi više glazbu ne slušaju. Jer glazba je dobila jedan strašan šamar već 80-ih godina kada se glazba počela gledati, a ne slušati. A znamo kaj je glazba. Ima onih, svaka čast onima i vama koji ste podržali recimo nekakve druge glazbene trendove i koji ste se čak okrenuli džezu, to je mislim ono, za kapu dolje, jer tu se zapravo vidi prava vrijednost glazbe. Međutim, ovo kad se nam događa ovog časa da ljudi i mladi ljudi, to je najgore, čak niti nemaju volje ni snage odslušati 3 minute pjesmu koja im je ponuđena na tim servisima, nego po 20-30 sekundi i idemo dalje. To je došlo do nekakvog pomaka i naravno da nam to i kao radiju ne ide na čast. Svaka radijska postaja ima novinare, voditelje i tehničko osoblje koji predano rade kako bi pružili najbolje moguće emitiranje za svoju publiku. Među brojnima ističe se talentirani voditelj koji već 20 godina uspješno vodi razne emisije i svakodnevni program na Radiju Čakovec. Biti radijski voditelj je iznimno zahtjevan posao, stoga je važno kvalitetno se pripremiti na početku svakog dana. Naravno, tu je doma buđenje, ako se stigne, ako se na vrijeme probudiš, ne popiti kava, razgovarati sam sobom dok ideš prema poslu, dok ideš na radio, zbog samog glasa. Što se glazbe tiče, tu se ne moram previše brinuti, kolega Leon je tu s pripremom glazbe kao glazbeni urednik, ali za sve ono što ide za vijesti imamo informativnu redakciju koja radi, znači jedan dio je već pripremljen, a što se onog nekakvog dnevnog rituala i rutine tiče, ili nekakve informacije s portala ili nekakve koje sam saznaš, tako da evo, zanimljivo je od ranoga jutra. Kada je riječ o odabiru glazbe na radijskoj postaji, to često može biti veliki izazov. Stoga glazbeni urednik surađuje s publikom kako bi kreirao dnevni glazbeni program. Glazbeni urednik evo, je Leon Molnar koji fino pripremi tu glazbu. Ona je nekad posložena, ne znam, sat, dva ili na šire vremensko razdoblje od nekih 3 do 4 sata. Sve ovisi o danu i možda o nekakvim prilikama koje se događaju toga dana. Tako da kažem, što se samog glazbenog izbora tiče, nemam problema. A tu su i sami slušatelji, za njih isto 2 termina imamo phone box i SMS box gdje oni sami biraju glazbu. Evo, koji puštamo i koji vjerujemo da ju uživaju i u našem i u svojem izboru. Radio Hrčak je vodeći radio u Međimurskoj županiji i šire već gotovo 6 desetljeća. Postao je neizostavni dio života svojih slušatelja, pružajući im kvalitetnu glazbu, vijesti, emisije i zabavu. Na red je došla i medijska učilica, ili mučilica. Ovog puta će nam učenik Jakša Bogdan objasniti što je bljeskalica fotoaparata i kako se njome pravilno koristiti. Bljeskalica za fotoaparat je uređaj koji emitira kratkotrajnu svjetlost kako bi se osvijetlila scena pri snimanju fotografija u uvjetima slabog osvjetljenja. Ovo svjetlo se obično emitira u obliku bljeska ili treperenja kako bi se osiguralo dovoljno svjetlosti za pravilno snimanje slike. Bljeskalica je posebno korisna u situacijama kada je prirodno svjetlo nedovoljno,
poput noćnih ili unutarnjih fotografija gdje nema dovoljno svjetla da se snimi jasna slika. Također, koristi se u situacijama kada je izravna sunčeva svjetlost previše jaka, stvarajući tvrde sjene ili iskrivljene boje. Bljeskalica pomaže u ravnoteži svjetla i smanjuje kontrast, čime se postiže ravnomjernije osvjetljenje i bolja kvaliteta slike. Montiranje bljeskalice na fotoaparat može se razlikovati ovisno o modelu fotoaparata i bljeskalice. Međutim, većina modernih DSLR fotoaparata i odvojenih bljeskalica koristi standardni sustav montiranja koji se naziva hot shoe. Evo koraka za montiranje bljeskalice na fotoaparat. Provjerite je li fotoaparat isključen. To će spriječiti bilo kakvo oštećenje fotoaparata ili bljeskalice tijekom postupka montaže. Pronađite hot shoe priključak na vrhu fotoaparata. To je mjesto gdje se montira bljeskalica. Hot shoe ima male kontakte koji se usklađuju s kontaktima na bljeskalici kako bi se uspostavila veza za prijenos signala i napajanja. Pregledajte donju stranu bljeskalice i pronađite odgovarajući metalni nosač ili prsten. Taj nosač ili prsten će se uklopiti u hot shoe priključak na fotoaparatu. Pažljivo postavite bljeskalicu na hot shoe priključak. Pazite da se nosač ili prsten bljeskalice uskladi s priključkom na fotoaparatu. Bljeskalica bi trebala pravilno sjesti i čvrsto se pričvrstiti na fotoaparat. Nakon što je bljeskalica pravilno montirana, čvrsto je pritisnite prema dolje kako biste je osigurali. Obavezno provjerite ima li nekih osigurača koji se mogu aktivirati kako bi se spriječilo slučajno otpuštanje bljeskalice tijekom snimanja. Nakon što je bljeskalica sigurno pričvršena, možete uključiti fotoaparat i bljeskalicu te provjeriti jesu li međusobno povezani i spremni za upotrebu. Ovisno o postavkama fotoaparata i bljeskalice, možda ćete morati konfigurirati postavke bljeskalice na fotoaparatu kako biste ih sinhronizirali i kontrolirali. Jačina bljeskalice obično se označava brojem poznatim kao broj vodilja, po engleskom guide number. Broj vodilja predstavlja snagu bljeskalice i omogućuje vam da procijenite njen domet ili koliko udaljenosti možete prekriti s odgovarajućim postavkama blende i ISO vrijednosti. Broj vodilja se obično izražava u metrima ili stopama i može biti označen na samoj bljeskalici ili naveden u tehničkim specifikacijama proizvoda. Kada želite izračunati domet bljeskalice na temelju broja vodilja, možete iskoristiti sljedeću formulu. Domet u metrima ili stopama jednako je broj vodilja kroz vrijednost otvora blende. U ovoj formuli broj vodilja podijelite s vrijednošću blende koju koristite. Dobit ćete približnu udaljenost na kojoj bljeskalica može pružiti odgovarajuću ekspoziciju. Također treba imati na umu da se stvarni domet bljeskalice može razlikovati ovisno o drugim faktorima poput snage bljeskalice, okoliša, rasvjete i drugih postavki fotoaparata. Stoga je preporučljivo eksperimentirati i prilagoditi postavke kako biste postigli željene rezultate. Podešavanje snage bljeskalice ovisi o modelu bljeskalice i fotoaparata. Evo nekoliko uobičajenih načina za podešavanje snage bljeskalice. Ručno podešavanje. Mnoge bljeskalice imaju mogućnost ručnog podešavanja snage. Na tipkovnici ili gumbima na bljeskalici možete odabrati željenu snagu izraženu u postocima ili stupnjevima. Naprimjer, možete postaviti snagu bljeskalica na 1/1, 1/2 snage, 1/4 snage itd. Ova postavka omogućuje vam precizno kontroliranje svjetlina bljeskalice prema potrebama scene. True the Lens ili TTL mjerenje bljeskalice je sustav mjerenja koji koristi fotoaparat kako bi se automatski prilagodio snagu bljeskalice na temelju izmjerene svjetline tijekom snimanja. Fotoaparat mjeri svjetlinu kroz objektiv kako bi odredio optimalnu snagu bljeskalice za scenu. Ova opcija je automatska i pogodna za brze situacije u kojima nema vremena za ručno podešavanje. Ekspozicijska kompenzacija bljeskalice. Kod nekih fotoaparata postoji mogućnost prilagodbe ekspozicije bljeskalice putem kompenzacijskog gumba ili izbornika. Možete povećati ili smanjiti snagu bljeskalice u odnosu na izračunatu TTL ekspoziciju. Naprimjer, ako želite dodati malo više svjetlosti, možete povećati ekspoziciju bljeskalice za +1 EV, to jest ekspozicijsku vrijednost, ili smanjiti za -1 EV ako želite smanjiti svjetlinu. Bežično upravljanje bljeskalicom. Ako imate više bljeskalice ili bežične bljeskalice, možete ih upravljati bežično putem fotoaparata ili daljinskog upravljača. Ovisno o modelu, možete odabrati snagu svake pojedinačne bljeskalice, grupirati ih i prilagoditi snagu prema potrebi. Bežično upravljanje omogućuje vam veću fleksibilnost u postavljanju svjetla i stvaranju složenijih svjetlosnih postavki. Evo nekoliko uobičajenih načina korištenja odvojene bljeskalice. Direktna bljeskalica. To je najjednostavniji način korištenja bljeskalice. Bljeskalica je postavljena izravno na fotoaparat. Ovaj način je praktičan za osvjetljavanje subjekta izravno ispred fotoaparata, ali može rezultirati ravnom i neprivlačnom rasvjetom. Bljeskalica s odbijenom svjetlošću. Ovaj način korištenja uključuje usmjeravanje svjetlosti bljeskalice prema nekoj reflektivnoj površini poput stropa ili zida kako bi se difuzirala i rasprostranila. To rezultira mekšom i ravnomjernijim rasvjetom koja je prirodnija i manje izravna.
Ovaj način se često koriste za portrete i snimanje unutarnjih prostora. Bežično upravljanje bljeskalicom. Ako imate više odvojenih bljeskalica, možete ih postaviti na različite pozicije i bežično ih upravljati. Na taj način možete stvoriti složenije svjetlosne postavke, poput ključne svjetlosti, pozadinske svjetlosti ili svjetla za popunjavanje. Bežično upravljanje vam omogućuje veću fleksibilnost u oblikovanju svjetla i stvaranju raznih efekata. Bljeskalica kao svjetlo za popunjavanje. Ova tehnika se koriste za uravnoteživanje svjetla u situacijama s jakim pozadinskim svjetlom ili protusvjetlom. Bljeskalice se koriste kako bi se ublažila sjena na subjektu i osvjetlio tamniji dio scene. Na ovaj način možete postići ravnotežu između pozadinskog osvjetljenja i osvjetljenja subjekta. Snimanje u kombinaciji s dugom ekspozicijom. U ovom načinu fotoaparat se postavlja na dugotrajnu ekspoziciju, a bljeskalice se koriste kako bi se zamrznuo subjekt u pokretu. Ova tehnika je korisna za snimanje noćnih ili umjetničkih fotografija gdje želite zabilježiti subjekt koji se kreće, ali istovremeno zadržati jasnoću i detalje. Emisije koje ste propustili možete pogledati na našoj web stranici www.školska-tv.hr, YouTube kanalu i Facebooku Prve školske televizije. Pozdrav! Emisija je financirana sredstvima Fonda za poticanje pluralizma i raznovrsnosti elektroničkih medija.